Štovani izaslanici i članovi Hrvatske demokratske zajednice, dragi prijatelji, što smo danas na sabor HDZ-a donijeli sa sobom? Kakav osjećaj, kako raspoloženje, kakvu odluku, kakvo očekivanje? Znam prije svega da smo svi od prvog do zadnjeg donijeli emociju za našu domovinu, donijeli emociju za Hrvatsku demokratsku zajednicu. Donijeli smo snažnu razumsku želju i odlučnost za promjenu. Gdje smo mi danas? Izgubili smo izbore. Izgubili smo povjerenje svoga naroda. Izgubili smo samopouzdanje vlastitih članova. Polazimo put od agonije do katarze. Nemamo pravo prebacivati odgovornost na druge, već se pogledati u ogledalo i zapitati što smo mogli i što smo trebali načiniti drugačije. Jesmo li odgovorili izazovu trenutka ili je ego pojedinaca zasjenio interese stranke i hrvatskoga naroda? Stranku treba decentralizirati i potpuno demokratizirati. Dosta je univerzalne pameti i autoriteta, vrlo često bez pokrića iz Zagreba, i vrijeme je da svaki član iz Novigrada, Cavtata, Vukovara, Miholjca i bilo koje kraja Hrvatske postane jednako važan član kao onaj koji sjedi na Trgu velikana. Dragi prijatelji, vrijeme u kojem živimo skoro je izazovno kao i 89. kada smo krenuli u avanturu stvaranja HDZ-a i stali na kraj ponižavanju Hrvatske te izabrali hrvatsku neovisnost i samostalnost. Živimo u vremenu neizvjesnosti. Je li Hrvatska spremna za te nove okolnosti? Nažalost, ne. Tko Hrvatsku može pripremiti za te nove okolnosti? SDP i lijeva ideologija sigurno ne. Jedini koji to može napraviti jest HDZ, ali samo obnovljeni, ozbiljan i snažan HDZ. Dragi prijatelji, to je onaj HDZ koji je zajedno sa hrvatskim narodom stvorio, obranio i oslobodio hrvatsku državu. To je onaj HDZ koji nudi jasne odgovore na pitanja koja muče hrvatski narod. To je onaj HDZ koji je ispunio i posljednji cilj našeg utemeljitelja doktora Tuđmana, članstvo Hrvatske u NATO savezu i u Europskoj uniji. To će biti zaokret koji želim. Kako to napraviti? Rješenje je u novoj hrvatskoj neovisnosti utemeljenoj na modernom domoljublju. Kad govorim o novoj hrvatskoj neovisnosti, modernom domoljublju, onda mislim na domoljublje kao stav, kao znanje, kao kompetenciju rada za svoju zemlju. Ono domoljublje koje je nespojivo s korupcijom i postavljanjem uvjeta vlastitoj domovini i vlastitom narodu. Dragi prijatelji, sve ovisi isključivo o nama. Mi moramo pod svaku cijenu razvijati domaće znanje, nacionalne potencijale, vrijednosti, tradiciju, kulturu. Mi ćemo Hrvatskoj vratiti samopoštovanje, svjesni vlastitih mogućnosti i izazova. Surađivat ćemo sa svima onima koji se bore za interese hrvatskog naroda i hrvatske države. A ja vam jamčim da ćemo znati šta je to nacionalni interes, što su nacionalne svetinje i da ih nitko, ali baš nitko, neće moći više dovoditi u pitanje. Naš program, program nove hrvatske neovisnosti, temelji se na snažnim polugama gospodarskog razvoja. To su geostrateški položaj,
prirodna bogatstva, energija, prirodne ljepote i čista tehnologija. Na nama je da pokrenemo uspavane potencijale svakog našeg pojedinca, skupine i društva i da stvorimo državu sigurnosti i blagostanja. Hrvatska ne zaslužuje da trpi, da njome upravljaju nesposobni i oni koji Hrvatsku nikada nisu željeli. Dragi moji prijatelji, zajedno s vama sanjam i želim vidjeti i predvoditi snažan, jedinstven i ponosan HDZ. HDZ koji će opet biti hrvatski, demokratski i HDZ zajedništva i prijateljstva. HDZ koji će sačuvati i ispuniti snove svih naraštaja koji su sanjali i koji su ginuli za Hrvatsku. Da bismo u svemu tome uspjeli, HDZ se mora vratiti svojim izvorima. Mi moramo vratiti pravu Hrvatsku u HDZ. Takav HDZ vratiti svome narodu. HDZ se mora vratiti onoj Hrvatskoj koja ga je prepoznala i prihvatila kao svoju stranku. Mora se konačno dogoditi pomak u organizacijskom, ideološkom i stručnom pogledu. HDZ opet mora biti jak i nezaobilazan. Napravimo to, dragi prijatelji, zajedno. Pozivam vas da na ovim izborima izaberete promjenu. Bez promjene nema pobjede. Kad govorim o pobjedi, onda ne mislim na pobjedu pojedinaca. Mislim na pobjedu sviju nas, na pobjedu Hrvatske. Danas ovdje u Lisinskom, na ovom saboru HDZ-a, moramo donijeti pobjedu našoj dragoj Hrvatskoj. Podsjetimo se, prije 22 godine, upravo odavde, iz Lisinskog, krenuli smo zajedno prema pobjedi s jasnom vizijom slobodne i suverene Hrvatske države, zbog čega smo odmah prozvani strankom opasnih namjera. Danas, nakon naše pobjede u Lisinskom, više nitko neće moći podcjenjivati Hrvatsku demokratsku zajednicu. Dosta je bilo toga. Taj pobjednički HDZ koji će danas izaći iz ove dvorane je stranka koja će prihvatiti sve potencijale hrvatskog naroda i biti snažna, suvremena, narodnjačka, pučka stranka. To je stranka koja će vratiti nacionalni ponos i samopouzdanje. Jer mi znamo, mi osjećamo svoj narod. Mi nećemo prelaziti preko njegovih očekivanja, snova i svih vrijednosti. To su istinske, potvrđene vrijednosti demokršćanstva i narodnjaštva. Današnja pobjeda neće biti pobjeda jednog čovjeka, već čitavog HDZ-a. Biće to pobjeda svih vas koji jeste i koji živite Hrvatsku demokratsku zajednicu. Zadnjih dana